1. svibanj je naš praznik, vaš praznik, praznik radnih ljudi. I možda bi trebalo iz ovih aktualnih događanja koje se zbivaju, možda izdvojiti nešto što ima i malo trajniju perspektivu. Na primjer, mi smo sada pod žestokom paljbom, kao što vidite, čitate, pratite, žestokom paljbom su sindikati, moramo se govori kao da smo relikt prošlosti. I očito se radi zašto se to događa. Radi se o otimanju ograničenih resursa. I mi primjećujemo da ono što je na raspolaganju građanima i većini, narodnoj većini, da se to može vrlo lako skliznuti u uske, imućne, privatne ruke. Dakle, vrlo je opasno vrijeme. To se vidi po tome, po uredama, po načinu na koji se s nama razgovara. Vidi se po prijetnjama smrću koje sam ja dobio neki dan pa sam to prijavio na policiju. Vidi se po reakcijama nekih ljudi na ulici i tako dalje. Dakle, propaganda maksimalno radi svoj posao. Sad u okviru toga ja bih se samo osvrnuo što mislim da je jako važno. Jesmo li mi relikt prošlosti, i ako jesmo da nas se ukine, ili su neki drugi relikt prošlosti? Šta to znači, šta je to u prošlosti i što je to u budućnosti? U prošlosti imamo određeni sloj, dio poduzetnika, vara državu. Pa ste dio poduzetnika, molim vas, nemojte me preneti da sam rekao svi poduzetnici, jer ima čestitih i časnih ljudi jako puno. Moji prijatelji poduzetnici. Dakle, dio vara potkrada državu, dio potkrada radnika, potkrada kupca, potkrada partnera. Dio poduzetnika. Dio poduzetnika zabranjuje sindikalno organiziranje kao ustavno pravo svakog građana. Dio poduzetnika huška ljude iz privatnog sektora na radnike iz javnog sektora kao uzročnike lošeg položaja radnika u privatnom sektoru. Time opravdavaju svoju nesposobnost, nekreativnost, neinovativnost, svoje oslanjanje na politiku i državu. Umjesto na proizvodnju i produkciju. Sada, dajte da vidimo što je to relikt. Ja se pitam, tko je tu relikt prošlosti? Ja mislim da su ove pojave relikt prošlosti. A šta su sindikati? Sindikati su svjetionik koji pokazuje kojim putem u budućnost trebamo ići. Hoćemo društvo smanjenih nejednakosti. Hoćemo društvo socijalne sigurnosti. Hoćemo društvo socijalne kohezije i uzajamnosti. Je li to prošlost? Ili je to budućnost? Onima koji misle da je to prošlost, mi smo prepreka. I kao takvi, zato što smo prepreka, zato smo objekt nečuvenih napada, prijetnji i objeda. Dva primjera. Pogledajte kako se laže. Pogledajte kako se bude u ova dva primjera koliko su ti ljudi proturječni. Tamo gdje je jako puno egoizma, tamo uvijek je jako malo logike. Na primjer, prva objeda koja ide protiv 250.000 radnih ljudi u ovoj zemlji koji trenutno drže i društvo i državu. Kažu, prevelik je javni sektor. Laž. Njima je uvijek prevelik. Drugo, kaže, on je neefikasan. Pa zato mu treba smanjiti plaću. Pa ako se smanje plaće tim ljudima, da li će onda taj sektor biti efikasniji ili manje efikasan? Gdje je to logika? Nema logike, ponavljam, gdje ima egoizma, tu je manja logika. Drugi primjer, jučer ste mogli vidjeti u Otvorenom jedan predstavnik navodno poreznih obveznika, da, on je predstavnik poreznih obveznika poduzetnika, ne poslodavac. A nikako nije moj predstavnik ni vaš. Ali sebe predstavlja kao predstavnika poreznih obveznika. On izjavljuje da će pasti potražnja i potrošnja ako se jedan dan u tjednu ne rade trgovine. A zamislite, on je najžešći zagovornik toga da se 250.000 ljudi smanje plaće. I kada mi govorimo da će to izazvati pogoršati krizu jer će smanjiti potrošnju i potražnju, a time smanjiti i proizvodnju automatski, ne, onda to ne može.
onda to nije logično. A recite mi gdje će biti veća šteta? Ako smanjite plaće za 250.000 ljudi i njihovih obitelji, ili će biti šteta za jedan dan kada je vrlo mali promet, kao što je nedjelja, jedan dan nerada trgovine. Evo, ja sam vam htio pokazati tko tu jeste svjetionik, tko tu je relikt prošlosti i čestitam i pozdravljam sve one poduzetnike kojima je na srcu pošteni rad, čestiti rad, odgovoran pristup državi, građanima, korisnicima javnih službi, javnih usluga i samim radnicima u javnim službama i javnim uslugama. Takvih poduzetnika ima jako puno. Oni nas zovu i daju nam potporu i kažu da ovo nisu njihovi predstavnici, ova samoproglašena grupa koja je sebe proglasila kao predstavnicima poduzetničke klase. Evo, ja sam toliko htio. Ako ima pitanja, dakle tu smo. Nisam premašio okvir. 6 minuta. Može evo dva pitanja. Vi ste već spomenuli ove pritužbe na zabranu rada nedjeljom. Osim dijela ljudi koje vi spominjete, i oporba smatra da bi zabrana rada nedjeljom donijela još veću štetu, odnosno da bi uzrokovala gubitak radnih mjesta. I drugo pitanje, pa ćete se nadovezati, je li u ovom sustavu potpora, odnosno isplaćivanja minimalne plaće od 4.000 kuna trebalo provesti možda određene kontrole? Sad vidimo da su razne kategorije ljudi primile tu pomoć. Evo, prije Mladena, naravno, tko je prvi govorio u državi? Mi smo rekli dvije stvari. Vlada je na vrijeme reagirala i drugo, dala je izdašnu i kvalitetnu količinu novaca što je potrebno imperativ ekonomskog trenutka. Ali smo prvi upozorili da će biti zloupotrebe. Pa na temelju čega? Pa na temelju toga što su svi valjda poduzetnici svaki dan idu u crkvu, pa su beskrajno bezgrešni, moralni i tako dalje. Pa mi nemamo takvo iskustvo, možda neko ima, ali mi imamo drugačije iskustvo. Dakle, temeljem prošlih iskustva znali smo da će biti zakidanja radnika i znamo da će biti zloupotreba i znamo da će biti prevara. Gdje je vlada pogriješila? Vlada je pogriješila što nije stvorila mehanizme drastičnih sankcija za one koji zloupotrebe javna sredstva i što nije zaštitila ta javna sredstva i što su ta sredstva otišla na račun poslodavaca, a ne radnicima izravno. Dakle, to su greške koje su vidljive i na to smo upozoravali. Prvi smo rekli da se upravo to može dogoditi. A što se tiče rada nedjeljom, s obzirom da Mladen želi tu dionicu, da ja ne ponavljam se, ovo izvolim. No ne samo, evo, to je na neki način i odgovor gospodinu Kuriću, sinoć u emisiji Otvoreno. Sigurno ograničavanje rada nedjeljom neće dovesti do gubitka radnih mjesta u sektoru trgovine. Ako će poslodavci poštivati radno vrijeme radnica u trgovini i ako počnu poštivati, odgovorno tvrdim da će morati dodatno zaposliti 15% novozaposlenih. U ovom trenutku velika većina poslodavaca traži od radnica da dolaze sat vremena ranije na posao, da sat vremena duže ostaju na poslu. Trebaju robu pripremiti, izloge napuniti, trebaju poslije toga pospremiti. Ne evidentira im se taj rad i neka počnu poštivati radno vrijeme radnika u trgovini i radnica u trgovini, morat će zaposliti dodatno 15%, neće niko posao izgubiti. Dakle, neka roditelji odluči. Šta mislite o tome i generalno o sustavu školstva? Mi smo to već prokomentirali. Mi mislimo da je ta odluka vrlo neodgovorna, ne služi ni obrazovanju, ni nastavnicima, ni djeci. Služi opet kome? Onima koji su izvršili po ruk pritisak, to je poduzetničkom dijelu poduzetnika koji žele pod svaku cijenu da počne proizvodnja. Ma mi znamo isto da je jako važno da počne proizvodnja, ali su neka ljudske vrijednosti 10 puta važnije. Ovdje se radi o zdravlju. Ovdje se radi o tom da tu djecu ne možete kontrolirati i tražiti od njih fizičku distancu. Ovdje se radi o tom da nastavnici imaju pravo na zaštitu svoga zdravlja i ovdje se radi o tome da su roditelji stavljeni pred nemogući dilema. Hvala lijepa. Ljudi, sve su svima za